Poštovane novinarke i poštovani novinari, objavljujem kandidaturu za gradonačelnicu grada Rijeke. Nisam se bavila politikom, međutim, u jednom trenutku kad sam shvatila da politika, koliko god mi je to bilo mrsko, utječe svaki dan na moj život, onda imam taj jedan nerv koji mi ne da baš mira, pa onda sam se drznula sada ovdje naći ispred vas i odlučila da se upravo pokrenem i da sa svojim znanjem, vrlinama, vještinama, ali i manama, pokušam promijeniti nešto u korist naše zajednice. Kandidiram se ispred liste za Rijeku upravo iz razloga što sa listom za Rijeku dijelim vizije i programe koji su jačali u tijekom godina u sintagmi ni lijevo ni desno nego riječko. Ovdje sam zapravo kako bih stala ispred svih onih koji se osjećaju posrnulo, koji se osjećaju nejako jer gube nadu da se nešto ne može promijeniti, a muči ih istovremeno stagnacija našega grada. Podsjetit ću vas na jednu važnu stvar, a to je da je biračko pravo u demokratskom društvu jedno od najmoćnijih oružja koje imamo i koje nam daje mogućnost da ga u pravom trenutku iskoristimo i odgovorno kažemo da, tako smo odlučili i iza toga ćemo stajati. Treba nam promjena. Treba nam promjena, a ja vam nudim tu promjenu. Nudim vam promjenu u odnosu prema politici, nudim vam promjenu prema gradu, prema građanima i prema, eto, njihovoj budućnosti. Ja bih voljela vratiti nadu da bavljenje politikom može biti i častan posao. Častan i u interesu zajednice i svih građana. Skrenut ću vam pozornost na još jednu stvar, a to je da sam ja ponosna na svoju obitelj, koja me odgojila da budem korektna, poštena i vrijedna. I tako se odnosim ne samo prema obitelji, nego se tako odnosim i prema svim svojim prijateljima, prema svojim suradnicima, ali i prema onima koji su mi suparnici. Vi znate da imam odvjetnički ured, pa suparnika imam. Međutim, moram reći da na tom mom profesionalnom i životnom putu prema svima se odnosim na jednak način. Kada pogriješim, onda za to prihvatim posljedice i odgovornost. Jedino što je važno je da u ovom gradu konačno počnemo svi disati sa oba plućna krila. Mladi nam odlaze iz grada i malo tko već koji dolazi u grad se tu zadržava. Pa ću ja sada reći nešto što je svima jasno, ali ja ću to eto verbalizirati, da je car gol i da goli i ne može biti. Upravo zbog toga je moj slogan promjena, a ne zamjena. Ne može se zamijeniti nešto što je dotrajalo. Ako mi se pridružite na ovom putu, neću vam obećati brda i doline. Ono što vam mogu obećati je da ću se svojski prihvatiti ovog gradonačelničkog posla. I onda ću vam sada citirati Winstona Churchilla koji je svojim građanima, svojim državljanima rekao bit će tu i krvi, i znoja, i suza, ali ono što vam mogu obećati je da ćemo kroz to proći zajedno. Neopterećena sam prošlošću, nju primam na znanje, živim u sadašnjosti i ono što želim i za sebe i za sve građane je da nam budućnost bude bolja. Kada postanem gradonačelnica ovoga grada, zapravo ću vam pokazati kako je sve moguće. Kako svatko od nas može postići sve ono što se čini nemogućim, ako se za to pravedno, jasno i ustrajno boriš. Ne zaboravite jednu stvar, a to je da mali ljudi rade promjene. Mali ljudi mijenjaju svijet. A ja želim biti njihov glas, glas promjena. Hvala vam lijepa.